stara 70 godina, zapravo na novo rođena. Otkako je došla u vlasništvo Violete, koja nije imala iskustvo u proizvodnji hrane, Čapljinska Lasta je danas svečano prezentirala njezinu uspješnu obnovu. I ona je bila u bivšoj Jugi među prva dva, ali evo kasnije zbog loše privatizacije ona je došla u stečaj. Mi smo je kupili u stečaju i nadam se, sad smo uložili u najnoviju tehnologiju, napravili smo, poboljšali smo recepture. Upravo ćete u našim prostorima unutra na slatkome stolu imati priliku probati evo, ekskluzivno, jer tržište to još nema, upravo te krem štapiće. Imamo verziju i sa kavom. Najbolji primjer što je Violeta htjela postići s lastom je peć za kekse. Ona u 95% slučajeva radi na plin, no ovdje će raditi na struju, to jest solarnu energiju. Upravo je to primjer tehnologije čime Lasta želi biti prepoznata. U projekt se krenulo netom prije korona pandemije, stoga je ovaj rezultat još impresivniji s fazama rekonstrukcije koje nisu previše kasnile. Automatizacija i zamišljena tehnologija su bili izazov za dobavljače, a završni rezultat odobrava gotovo svačije nepce. Ja nisam baš za slatko i ne jedem slatko, ali ovaj proizvod je vrhunski. Bez obzira na uglednu reputaciju investitora, sumnju u ovaj projekt je bilo, ali Lasta je pokazala da je BiH uz dobar plan pogodna za različita ulaganja. Na startu smo vjerovali da će ovo biti jedna uspješna priča, a što se tiče federalnog ministarstva, federalne vlade, sve ove pozitivne priče, kapitalne investicije koje će doprinijeti povećanju proizvodnje hrane, razvoju primarne poljoprivredne proizvodnje su podržane. Svakako moram istaknuti zahvalu ne samo moju, nego svih Čapljinki i Čapljinaca, jer već ima evo, mjesec dana kako se krenulo sa probnom proizvodnjom, Čapljina miriše na Lastu. Tvornica još ne radi punim kapacitetom, a Violetina grupacija od oko 1300 djelatnika će se svakako još širiti kroz projekt Laste, ali i novo veliko ulaganje koje je Ćorluka najavio i ostavio pomalo neotkrivenim. Ali mislim i Lasta u svojim najboljim vremenima da je puno izvozila čak i u Ameriku i arapske zemlje i tako. Tako da moramo se potruditi, naši menadžeri moraju naći linije preko kojih će izvoziti, ali evo malo prije sam rekao da smo kupili jednu firmu u Austriji, mi ćemo gasiti u proizvodnju u Austriji, ali ćemo ovdje proizvoditi po toj recepturi i te proizvode i Lastine proizvode prodavat ćemo sigurno u Europskoj uniji. Preko 20 milijuna eura ulaganja se za sada počelo vraćati, a rezultati prodaje te mnogobrojni uzvanici na događaju znak su potpore lokalne zajednice ovakvim pričama.